U prekrasnom ambijentu dvorišta Meštrovićeve galerije započelo je 62. Splitsko ljeto. Stubište ovog monumentalnog izdanja poslužilo je kao pozornica zboru, orkestru i baletu Splitsko-hrvatskog narodnog kazališta prilikom izvođenja Puccinijeve opere Turandot. Mislim da možemo biti zadovoljni ovim otvaranjem i da je dobar početak festivala i nadati se s velikim očekivanjima da ćemo ovaj standard uspjeti održati i do konca, dakle 14. kolovoza. Nezaboravna splitska noć, sjajan ambijent, sjajna opera, sjajna režija, sjajan ansambl, orkestar, solisti. Mislim da su svi koji su večeras ovdje bili više nego zadovoljni. I ono što je možda posebno važno, s obzirom na ovo mjesto, Split je dobio, imao, ali ponovno otkrio i prepoznao jedan odličan prostor koji, nadam se, postaće mjesto i budućih kulturnih manifestacija. Opera Utričina talijanskog skladatelja Giacomo Puccinija nakon dugih 60-ljeća ponovno je zaživjela pred splitskom publikom pod redateljskom palicom Ozrena Prohića i glazbenim vodstvom Ive Lipanovića. Mislim da smo napravili jedan jako dobar posao. Uvjeti su bili idealni, da smo naručili ovako vrijeme, vjerojatno ne bi bilo, ali ja mislim da je publika uživala i vidjelo se to na kraju. Sa onim bisom na kraju, što nije uobičajeno u opernim izvedbama, uobičajenije u operetnim izvedbama, ali eto, toliko je bilo lijepo i tako da nas je ponijelo. Pa osjećam se sjajno. Radili smo naporno, ali mislim da je ponovno afirmiran novi prostor, prostor galerije Meštrović, što je bitno, što je ideja i ove uprave i koncepcije Splitskog ljeta. Mislim da ansambl, zbor, orkestar, solisti, svi su radili sjajno na čelu s maestrom Lipanovićem i sa mnom i suradnicima i mislim da se pokazalo nakon napornog rada koji je iziskivao akustičke, tehničke i ove probe i sve moguće druge probe rasvjetne, da smo napravili nešto što će ponovno nakon 70 godina u stvari ući u tradiciju i u pamćenje. Iako Ivu Lipanovića i Ozrena Prohića veže 30-godišnje poznanstvo, tek ih je Puccinijev Turandot doveo do rada na prvom velikom zajedničkom projektu. To vam se tako dogodi. 30 godina surađujemo zajedno. Bili smo zajedno direktori ja opere, on drame, 95. godine u Splitskom teatru. I sad pazite, nakon 30 godina nam se dogodi prva suradnja. On je bio direktor opere u Rijeci, zvao me često da dirigiram. Ja sam bio, ne znam, u Splitu ili po Zagrebu i tako dalje, ali nismo se susreli na zajedničkom poslu, ja sam izuzetno zadovoljan. Jednako mislimo, isto kao sa Krešom Dolenčićem, to su režiseri koji su glazbeno obrazovani i vjerojatno je to i zbog toga takova dobra suradnja. Radnju opere talijanski skladatelj smjestio je u staru kinu, gdje se princ Kalaf zaljubi u hladnu princezu Turandot. Da bi osvojio njenu ruku, svaki prosac treba riješiti 3 zagonetke, a pogrešan odgovor dovodi do smrti. Princ Kalaf prolazi test i rješava zagonetke, ali Turandot se odbija udati za njega. No on joj daje mogućnost da se izvuče iz braka i to na način da prije zore sljedećeg dana ono otkrije njegovo ime, a onda će on u zoru umrijeti. U drami slavnog Giacomo Puccinija, koja ima sretan kraj, oduševila je bugarska sopranistica Cveteljina Vasiljeva u ulozi Turandot, te bugarski tenor Ivan Momirov kao tatarski princ Kalaf.
Abbiamo fatto veramente un grande lavoro per un mese, mattina, pomeriggio. Višemjesečne probe sa fantastičnim orkestrom rezultirale su pravim glazbenim spektaklom. Prekrasni su bili kostimi, moderna režija, klasična pogleda te izvrsni pjevači među kojima ne mogu izdvojiti nikoga, jer su svi moji prijatelji, sve ih obožavam. Ormai siamo diventati amici, io li adoro tutti. A mi mnogo se radvom će napravih me jedna čudesna premijera. Vrlo sam sretna jer smo napravili jednu čudesnu premijeru. Samoj izvedbi prethodila izvrsna suradnja s maestrom Lipanovićem i redateljem Prohićem, te je uz odličan ansambl nastala ova divna opera. Jedna od najljubimite operi za horota. U ostalim ulogama briljirali su varaždinska sopranistica Valentina Fijačko-Kobić kao Ropkinja Liju te nacionalni prvak splitsko HNK Ivica Čikeš kao svrgnuti tatarski vladar Timur. Gospodin Lipanović je rekao da su pripreme bile teške, ali evo trud se isplatio. Kako je protekla suradnja? Pripreme su bile teške radi atmosfere. Bilo je jako vruće i ovih posljednjih dana, tako da je to malo otežavalo. Bilo je raditi kao i na svakoj drugoj premijeri, dakle nema tu Turandote Gran Opera. Jako je tu i sa nekim drugima, kao što smo radili Aidu, Nabucco, sve to bilo jako teško, ali imali smo sreću ovdje sa jednom dobrom podjelom, mislim da je to da će biti jedna dobra predstava. Uz zbor, orkestar i balet Hrvatskog narodnog kazališta Split nastupio i dječji zbor glazbene škole Josipa Haca, čije su mlade snage bile posebno oduševljene glazbenim spektaklom u Meštrovićevoj galeriji. Drago što se nastupala i što me profesorica tu pozvala i pa odlično što se osjećala dok smo radili, zabavljali smo se i svašta. A kako si se ti osjećao večera? Baš lijepo i baš mi se sviđa onaj čovjek, odio on. Jedan Bugarin, pa mi je non stop namigiva i pa sad pozdravljam sve svoje prijatelje iz razreda. Prije ove izvedbe splitska publika je posljednje Puccinijevo djelo imala prilike vidjeti 1955. godine kada je popularna opera izvedena pod ravnanjem Silvija Bombardellija i u režiji Stanka Gašparovića. Kako je izgledala prva splitska izvedba slavne opere, prisjetila se kazališna kritičarka Nila Kuzmanić-Svete. Predugo pamtim. Kao prvo, kao drugo, silno sam pod impaktom kad mi je bila 21 godina i kad sam na ovoj sceni gledala pod palicom i režijom Silvija Bombardellija. Možete li zamisliti 300 uvježbanih mornara? Ja ne mogu usporediti kako je to bilo prije 59 godina, ali sve ono što je doprlo do nas i ta mitska predstava će opravdano poći u zaborav, jer večerašnja izvedba je nešto što će u sigurno sljedećim desetićima se pamtiti, mjeriti splitska opera, splitski zbor i ostvarenja splitskog ljeta do ove predstave i nakon nje. Mislim da su svi uživali i zaista sam Turandot je velika opera, ali još u onom ambijentu nešto neopisivo. Mislim da svi oni koji nisu gledali da neka dođu gledati. U sklopu 62. Splitskog kazališnog festivala kroz 32 dana programa do 15. kolovoza bit će prikazano 38 opernih, dramskih, baletnih i koncertnih izvedbi te tri izložbe, a Splitsko ljeto završit će dodjelom tradicionalnih nagrada Judita za najveća umjetnička dostignuća.